će biti jedna od ključnih zadaća moje Vlade. Borba protiv populizma. Jer stranke poput vaše ruše referendume u Francuskoj, Nizozemskoj, Grčkoj, Ujedinjenoj Kraljevini. E ovdje neće. I drugi put ćete dobiti manje glasova i manje mandata na izborima, ja vam to jamčim. To će biti jedna od ključnih zadaća moje Vlade. E nećete. Nećete uvjeriti ni hrvatsku javnost, niti neke komentatore, dolazili oni iz medija ili dolazili iz nekih drugih političkih stranaka. I tu bitku ću voditi vrlo snažno i vrlo odvažno.